živimo u vremenima kao prvi kršćani. Jesmo li spremne poput njih položiti svoj život? Rekla bi za života majka Marija Amadeja sestrama. Govorili su za nju da je ozbiljna, razborita, odlučna, jednostavna i srdačna. Taj sklad u duši bio je presudan za odluke koje je donosila u teškim vremenima Drugoga svjetskog rata i poraća. Rođena je kao Karolina Pavlović 28. siječnja 1895. u Petrovaradinu, u mnogobrojnoj obitelji koja ju je naučila što su ljubav i brižnost. Kako svjedoči u svojim pismima, od djetinjstva je nastojala u svemu prepoznavati Božju volju. Godine 1922. odlučuje se stupiti u družbu milosrdnih sestara Svetoga križa u Đakovu. U jeku rata 1943. imenovana je provincijalnom poglavaricom, no prethodno se već i kao zamjenica skrbila za provinciju. Često je pješačila kilometrima i preko okupiranih područja, i po kiši i po snijegu, kako bi posjetila svoje sestre u drugim kućama. U ratnim je godinama komunikacija postala gotovo nemoguća. Skrbeći se za djecu iz okolnih mjesta, jedne lipanjske večeri na vrata samostana pokucao svećenik Alfred Hollander i ostavio joj 11-godišnju djevojčicu na brizi. Bila je to Osječanka Zdenka Binnenstock iz židovske obitelji, koja je odvedena u koncentracijske logore. Gotovo nitko od 100 sestara nije znao za njezino podrijetlo. Majka Amadeja bila je potpuno svjesna da time cijelu zajednicu izlaže riziku. Pružanje utočišta i pomaganje Židovima kažnjavalo se smrću. Djevojčica je ipak preživjela, skrivajući se po samostanima od ustaša i nacista. Završetak rata donio je sestrama nove nevolje, jer su bile izložene komunističkom režimu. Pri predaji službe 1955. majka Amadeja svojoj nasljednici u oporuci napisala: "Predajem vam provinciju osiromašenu i opljačkanu, bez škola, bolnica i vlastitih kuća, ali sestre poslušne, jake duhom i pripravne na svaku žrtvu. Za fine poslove ima, dragi Bog, mnogo ljudi u svijetu, a za teške poslove pozvane smo mi, sestre Svetoga križa. Takav rad je naša budućnost." Na inicijativu Zdenke Binnenstock Grünbaum, majci Amadeji Pavlović 2009. godine posmrtno je dodijeljena titula pravednice među narodima.